Hej prijatelji moji, želim vam pokazati nešto nevjerojatno. Kao što znate, ja sam mačka i zbog toga imam impresivne skakačke sposobnosti. Pogledajte što ja mogu učiniti. Mogu skočiti jako daleko. Ovo je zaista impresivno, ali koja je maksimalna udaljenost koju mogu skočiti? To ćemo sada otkriti. Moja misija je skočiti s druge strane ove litice, a ako padnem, bit će to moj kraj. Zato vas molim za pomoć, dajte like i pretplatite se na kanal samo ako volite mačke kako bi mogao daleko skočiti. Idemo, imate samo 3 sekunde. Hvala puno na tvojoj pomoći prijatelju, idemo sada, vrijeme je za skakanje. Ali što sam upravo učinio? Samo pogledajte. Razbio sam bakinu omiljenu vazu i sada me udarila s ovom tavom. I opet je baka udarila tavu o moju glavu. Sve zato što sam razbio tu vazu. Hej bako, ti si stvarno jako zločesta. A bako, zašto me ignoriraš? Zar nisi shvatila da ti govorim? To je stvarno bilo čudno. I ne znam zašto, prijatelji moji, ali jednostavno ne osjećam nikakvu bol. Kako je to moguće? Baba me upravo udarila tavom po glavi, a ja ništa ne osjećam. Je li baka to stvarno učinila iz šale? Mislim da nije, jer kad me je pogodila, onesvijestio sam se. Zato se sada moramo osvetiti baki. Idemo prijatelji, razbit ću sve ove tanjure. Siguran sam da će baka biti bijesna. I pogledajte, evo bake. Ali pričekaj, zašto me baka nije opet lovila s tom tavom? To je stvarno vrlo čudno, čak mi se čini da me baka ne vidi. Ali kako je moguće da baka mene ne vidi? Da li me baka možda ignorira? Idemo, ući ću ispred bake, ali čekaj malo, što se dogodilo? Jel to samo moj dojam ili me baka upravo prešla? Bog bako, kako si to napravila kad sam bila ispred tebe? Jednostavno si prošla kroz mene. Zašto baka ne gleda u mene? Stvarno me ignorira. Ovo je stvarno čudno, prijatelji. Trebamo brzo izaći iz ove kuće, jer se čudne stvari događaju ovdje unutra. Gotovo, prijatelji, već smo vani ispred bakinog doma i sada moramo otkriti što se događa. Zašto me djed ignorira? Možda mi ova djevojka može pomoći. Ali čekaj, upravo sam opet bio ignoriran. Oprosti djevojko, nisam te htio gnjavit, ali možeš li mi, molim te, pomoć? Ne znam zašto, ali baka me ignorira cijeli dan i ona djevojka me opet ignorirala. Zašto je to učinila? Možda ljudi u ovom gradu ne vole mačiće u tom slučaju. Onda trebam potražiti drugog mačića za razgovor i znam točno gdje ga pronaći. Pogledajte prijatelji, ovdje živi moj prijatelj Mačić. Ovo je stari bakin mačić koji je prije mnogo godina pobjegao iz bakine kuće i sada živi ovdje na ulici. Ja sam vrlo dobar prijatelj ovog mačića i svaki dan dolazim ovdje kako bismo mogli razgovarati satima. Dakle, idemo, Maco, molim te pomozi mi, ne znam zašto, ali baka me cijeli dan ignorira. Zapravo, nije me ignorirala samo baka. Ona djevojka s ružičastom kosom koja sjedi ispred također se pretvarala da me nije vidjela. Ne znam što se događa, Maco, i zato trebam tvoju pomoć. A ne mogu vjerovat što mi je prijatelj Ratinjo upravo rekao. Čak se tresem od straha. A Maca, to je nemoguće, kako tako misliš da sam duh? Vrlo si u krivu, pogotovo jer kad bih postala duh ti me ne bi mogao vidjeti. Moj prijatelj Mačić mi je upravo rekao da mi mačke imamo nevjerojatne posebne sposobnosti, a jedna od tih sposobnosti je moć vidjeti duhove. Ali što misliš? Mogu li mačke vidjeti duhove? Ah, ne želim više biti mačka jer se jako bojim duhova. Ali čekaj, ja sam duh! Zapravo, ja sam Mačić duh! Ako je moj prijatelj Mačić stvarno rekao istinu, moramo to sada otkriti i za to ću zatražiti pomoć od djeda.
Hej djede, molim te pomozi mi. Ne znam zašto, ali nakon što me baka pogodila tiganjem u glavu, jednostavno me svi ignoriraju, a moj prijatelj mačak mi je rekao da sam postao duh. I samo pogledajte, prijatelji, moji, djed me također ignorira. Zapravo on me ne vidi jer sam postao duh mačića. A sada je vrijeme da se zabavimo s našim duhanskim moćima. Pogledajte ovu picu kako leti, pogledaj djedice, pica koja leti. Čini se da smo uspjeli prestrašiti djeda. Bilo je stvarno smiješno. A sada idemo, prijatelji moji. Moramo iskoristiti naše duhove moći da uplašimo još ljudi. A sada ću da uplašim male patke. Pogledaj samo, ovo ovdje je leteći hljeb. Hljeb leti i leti, a male patke su pojele hljeb. Čini se da se patkice ne boje duhova. U ovom slučaju uplašit ćemo ovu djevojku ovdje ispred. I već znam točno kako ćemo to učiniti. Gledajte, samo što sam uzeo ovdje je sladoled i sada ćemo uplašiti ovu djevojku letećim sladoledom. Hej djevojko, samo gledaj, sladoled letija. Pogledajte, prijatelji, upravo smo prestrašili još jednu osobu. Bilo je stvarno smiješno. Sad idemo, prijatelji. Prije nego se vratimo baki, trebamo uplašiti smrdljivog psa. Za to ćemo koristiti ovaj mali auto ovdje. Hej, smrdljivi pse, pogledaj, autić ide sam jer sam duh i u ovom slučaju smrdljivi pas me ne može vidjeti. Samo pogledajte, prijatelji moji, smrdljivi pas bio je toliko preplašen da je čak i paraliziran. Izgleda da se više ne može kretati, što znači da smo upravo završili našu misiju i sada idemo, vrijeme je da uplašimo baku. A baka je ovdje dobro. I nije me mogla vidjeti, ali to je očito, jer sam duh. I čini se da baka ide u kuhinju i već točno znam kako ćemo je uplašiti. Idem pokupit bakin tiganj i onda će ga baka okrenut kako lebdi. I gledajte samo, bakin tiganj leti. Tako je, prijatelji, uspjeli smo prestrašiti baku i bilo je to jako zabavno. A sada, kada sam već uspio preplašiti baku, vrijeme je da jedem. Ali čekaj, zašto ne mogu jest svoju hranu? Zapravo znam zašto više ne mogu jesti svoju hranu. Jer sada sam duhovna mačka, a duhovi ne mogu jesti hranu. Znate, prijatelji moji, u početku je bilo jako zabavno, ali sada postajem tužan. Pogotovo, jer ako sam sada duh, baka me više nikada neće moći uzeti u naručje i više nikada neću moći jesti hranu za pse. Čak mi nedostaje bakina tava. Nikada nisam mislio da ću to reći u životu, ali je istina. Moram smisliti način kako se vratiti u normalu i mislim da već znam točno kako to učiniti. Sjećam se vrlo dobro da kad me baka udarila tiganjem, pretvorio sam se u duha mačku i zato sada, da bih opet postao običan mačić, trebam da me baka opet udari tiganjem. Imamo samo mali problem. Nažalost, baka me ne može vidjeti i na taj način baka me neće moći pogoditi tavom. Ali gore imamo mačku, upravo sam dobio sjajnu ideju. Sve što trebam napraviti je privući pažnju bake i onda će me baka udariti tavom i vratit ću se da budem normalna mačka. Ima samo jedan mali problem. Mislim da neću moći prevariti baku koristeći ovu statu mačke, jer je očito da ovo nije prava mačka. Ali kako da natjeram baku da misli da sam ja ova statua mačke? Tko zna, ako uzmem bakine naočale i sakrijem ih, možda pomisli da je ta mačja statua zapravo prava mačka. Idemo, moji prijatelji, vrijeme je da saznamo hoće li ovo funkcionirati. Sad me boli glava, znači da me baka opet pogodila tavom. Priznajem da nikad nisam bio sretniji šta me baka pogodila tavom. A sada idemo, moji prijatelji,
došlo je vrijeme da saznamo je li naš plan uspio i za to ću razbiti ovu bakinu čašu. I pogledajte ovo, baka je bijesna i čini se da me može vidjeti. Oh ne, bako, molim te, ne opet.